Ok, ne znam ni odakle da počnem ovaj klip, ali imam otprilike ideju, znači šta se događa, ovo mora da snijem i da, da vidite, brate, kakvi ljudi i kakvi uh, dvolični, trolični ljudi postoje, brate, trolični je možda i najbolji uh, naziv na ovom internetu. Znači šta se događa, brate, ja nisam mogu da verujem. Uh, prvo, notifikacije na internetu ostaju, brate, tako da vrlo lako možda se vidi u notifikacijama šta se zapravo uh, ovdje. Vidite, znači, ovo je samo, um, kako da kažem, nastavak toga a da vidimo pravi razlog. Pravi razlog, evo ga, znači, stiže mi notifikacija gdje na komentar koji je stavio na, na klipu, popularna mala, uh, pred 10 mjeseci, ima 25 lajka, like nebitno, uh, lik pred uh, Prox iva o, o kome se odradi u klipu, je rekao skroz bukvalno, to nisam ni ni vidio, ali za ovaj komentar mi je stigla notifikacija. I vidi što piše, kaže, ovo je dečko koji ima 40 godina, po cijel dan igra video igre, bravo, uspeo si. Znači, to se vjerojatno nosi na mene. I ja mu napišem, to mora da za sebe kažeš, pošto ja dešam 40 godina, jer i nemam. I zanimalo me šta se ovdje u stvari dešava, znači zbog čega bi neko našao ovaj moj komentar ovdje i napisao ovako nešto, brat. I sad šta ovo radim, ja kliknem ovdje, otvorim njegov profil. Jer me zanimaju takve stvari, znači Ko širite dezinformacije i zašto, brate? I vidimo ovdje, piše Steam info, information, show more. Nema ništa drugo osim toga. I klikam na show more. I sad vidimo šta piše ovdje. Uh, level 12, ovo se na Steam. 22 plus igrice owned, 24 grupe i tako dalje. Real name Ivan, Steam name Prti BG, ili BG. country Montenegro, Montenegro City, Mojkovac. Ili se ja nešto razmišljam, rekao, ovo je mi je nickname poznat. Poznat mi je nickname sa Steam-a, ja ću da pogledam kod mene na Steam, da li imam takvog lika u prijateljima. I što se desi? Evo ga, lik je tu, prti e, BG. I ispostavi se da je to lik koji je danas teo trade, brate. Ali u stvari imam ga odavno za prijatelja. I možda koji je bio na live-u se iseća ove situacije, ali ja mu napišem alo, on kaže e, <tipišnji> ti li ostavljaš koment na YouTube za mene da imam 40 godina? I on kao ja, znak upitnik, kao ne znam čemu se radi, I on mu kažem kako si upisan na YouTube? I on kaže ludilo29, ja sam dobio onaj giveaway za Rubika, ja mu pošanjem profil od YouTube, kao pitan ga ovo tvoj profil, da, i kao ti dečko ili šta god da se da sa širenjem takvih dezinformacija, ako imaš problem ide leći se od mene dobiješ sadan fremdi blok svugdje gdje te vidim mamicu ti tvoju. Kasnije ćete dobro ostatak. Ali zbog čega sam ja to radio? Jer sam već provjerio njegov Steam profil. Evo ga, to je ovaj. I za divno čudo ovaj info na njegovom Steam profilu je identičan znači, kao ovaj na YouTubeu ili se ja varam. Možda me oči varaju, ali ja bih rekao da je ovo identično. Evo još jednom da utvrdimo. Ivan Montenegro Mujkovac, favorite number 7. Favorite number 7. Znači, to je taj lik koji je ostavio takav hejterski komentar za mene. I ja smatram to uvredom i širenjem dezinformacija. I jednostavno sam morao da se sočem s njim. Jer ne želim da imam nekog za prijatelja, koji je dvolična osoba, a što sam malo preko trolična, to je zbog toga što on posle šta radi sa ovog svog spamerskog kanala ili drugog kanala koji je ludilo 29, vidite šta sve piše, šta je mam, znači neću ni da otvaram ovo, neću ni da mu dam prostor da, da, da se vidi i ostalo, znači vidite šta je lik krenuo dalje da piše, ali ja mislim da je logično da on stoji iza toga, brate. Znači, ovo na njegovom profilu i <laughs> ovo ovdje na ovom YouTube profilu u infu se slaže, znači identično tako da je to taj isti lik i nakon što sam ga ovdje isprozivao, on kreće, brate, sa ovog drugog ili trećeg, ko zna koji mu je profil, da i dalje spamuje svaki moj klip, da sam morao tamo da ga banujem. A, ću da vam pročitam dalje, kao mamicu ti tvoju dvoličnu i on mi sad šalje YouTube kanal ovaj uh, Ludilo29 koji je krenuo poslije da mi spamuje kao šta je tebi debilo Ja mu kažem ti si dečko izvanjen i onda kreće jebem ti sve mrtvo i živo koji ti kurac ja te pratim vidi Ludilo29 i napišem mu povedi malo računa šta je za koga pišeš i kakve komentare ostavljaš po YouTube i kao ajde mrš mamu ti jebem i tu me on mene izbaci iz prijatelja izbriše me prema njega i onda pišem samo on, puši ga retrodu glupi i što je fora, Uh, ovaj lik, mislim da je imao još jedan akaunt, ali ne mogu da se sjetim koji tačno, još od kad, i znam da sam ga banovao, brate, još pre, tako da možda čak ima i četiri accounta. ili šta je već. I sad da ja se pitam s kim se ja uopšte borim brate, ovde na YouTubeu i za koga ja snimam, brate, sve ovo i šta li, šta li pokušavam Šta uopšte da, da, da radim? Znači, stvarno mi nije jasno. Znam da niste svi takvi. I... Znam da ima puno onih koji... Vole da gledaju ono što radim. Što cene, brate, ono što radim. Što im se sviđa ili što ih na neki način čini srećnim. Ali isto tako znam da ima i puno ovakvih... Ne znam kako ovo da nazovem, brate. Znači ovo jednostavno nije, čist, nije čista osoba. I ne mogu dozvolim da, da mi takvi ljudi budu u prijateljima. Znači, ovamo da mi glumi prijatelja, a ovamo iza leđa da me pljuje i omalovažava i širi dezinformacije i ostalo. Znači, da piše nešto o meni što apsolutno nema predstavu šta piše, brate. Može, znači, tu može svako da radi. Nije zabranjeno na Steamu. To ne na Steamu, nego na internetu. Nije zabranjeno. Ali ja, kad provalim tako nekog uopšte ne moram da ga imam u prijateljima. I apsolutno ću da ga napušim kurcem, brate, i sve ostalo što sam ovde rekao stojim iza toga, brate. I da je to bilo uživo, vjerojatno bi ga razvuko kao slinu. Tako da ne znam, toliko od mene za ovaj klip. Ne budite hejteri, to nigde neće da vas odvede. Znači, nemoj da lažete, prvo, prvo nemoj da lažete ako ste glupi, znači ne možeš da budeš glup kao velik ovaj i da pokušavaš da lažeš očigledno, znači malo bolje to smisli ako već imaš četiri akaunta i ostalo nemoj da stavljaš isti info i nemam pojma ni ja, shvatite već čemu pričam brate, to je to od mene, pozdrav i sve najbolje.